Jeste li primijetili kad se zbije neki događaj, onda vam nije dosta da samo dođete i gledate, nego uvijek se očekuje da dođe netko ko zna protumačiti što se zapravo dogodilo. Pa onda kad se dogodi jedna saobraćajna nesreća, na primjer, dođe liječnik, on vidi ono što kao liječnik zna. Dođe policajac, on vidi ono što sa svoje razine zna. Pa doći će neki pravnik, on sa svoje strane vidi što se dogodilo. I na koncu konca ostaje pitanje, a što se zapravo dogodilo? Nikada do kraja ne znamo dubinu događaja, a toj dubini je ime smisao. Riječ je ta koja nam pomaže, koja nas uvodi u taj smisao nekog događaja, jer taj događaj stavlja u odnos šire stvarnosti. Vjerujem da razumijete zašto sveti pisac, evanđelist Ivan, u današnjem evanđelju govori o rođenju Isusovu kao o događaju riječi. On, Isus Krist, je riječ Božja oduvijek i sve nabraja što se po toj riječi dogodilo. Sve je stvoreno po njoj, u njoj sve ima život. On, ta riječ, taj Isus Krist je svjetlost, pa sve tako nabraja i nabraja da bi konačno rekao, ta riječ Božja oduvijek postala je čovjekom. Da bismo mi u toj riječi doznali tko smo i da bismo u toj riječi prepoznali svoj smisao. Isus Krist je izgovorena Božja riječ po kojoj je sva stvarnost stavljena u odnos s njime i kad njega promatramo, kad čitamo istinu o sebi i o stvarnosti oko sebe, onda doznamo što je cjelovita istina, što je smisao našeg postojanja. Nema druge svemirske točke u kojoj bismo mogli pročitati što je zapravo smisao čovjekova postojanja i što je smisao stvarnosti oko njega. On, Isus Krist, Božja riječ. Želio bih, draga braćo i sestre, da pokušamo baš tako i ovoga Božića prepoznati se u njemu tko smo mi. Jer prepoznavajući se u onim riječima koje mi govorimo jedni drugima i jedni o drugima, zapravo neprestano tonemo u nekom mraku. U Hrvatskoj je previše negativnih, ružnih riječi, to jest postoji previše ljudi koji s polazišta nekih svojih negativnih, mračnih gledaju druge i tako vide druge i događaje i nama pokušavaju posredovati da se u Hrvatskoj događa samo negativno. S takvima koji tako čitaju stvarnost, koji nam takvu riječ progovaraju, ne vidite dobro. A kamoli smisao svega postojećega? Stoga oni koji su Isusovi, vjernici njegovi, kršćani, koji pripadaju riječi Božjoj, koja je tijelom postala, ti promatraju stvarnost polazeći od njega, od Isusa Krista. Pa onda znaju u Isusu Kristu da je stvarnost, a osobito čovjek, Božja zamisao. Ne ideja, nego Božji projekt. I taj Božji projekt u Isusu Kristu, koji se zove čovjek, u njemu, u Isusu Kristu, dobio je svoju puninu. Mi u njemu, u Isusu Kristu, prepoznajemo, on je sin očev i postao čovjekom, mi u njemu svi postali sinovi i kćeri Božje. To je, kako rekoh već na početku ovoga slavlja, naše dostojanstvo,
koje ne možemo mi sebi dati, nego nam ga dao Bog. I njega neprestano propitujući kako živjeti svoju svakodnevicu, polazeći od njegove riječi, od njega kao riječi, stavljajući sebe stalno u odnos prema njemu, mi smo onda na točnom zreniku s kojeg se vidi dobro tko je čovjek, koji je domet njegova postojanja, kao i koji je smisao svega postojećega što je oko nas. Recite mi, molim vas, ima li bolje, točnije polazište s kojeg bismo mi mogli i trebali razmišljati jedni o drugima, ali osobito o sebi samima. Na taj način, polazeći od njega, od Isusa Krista, kao središnje svemirske točke koju nam je Bog dao da u njemu gledamo sebe i stvarnost oko sebe, dakle, polazeći od njega, mi činimo cijelu stvarnost smislenijom, mi cijeloj stvarnosti dajemo, otkrivamo, utvrđujemo je u onoj dimenziji i onim dimenzijama koje je dao Bog, koje im je dao Bog u Isusu Kristu. Kakve li lijepe zadaće. Idemo zato danas na Božić odlučiti da ne govoriti, ne pripovijedati neke naše ljudske riječi, osobito negativne, loše, koje su nepravedne, one koje prosuđuju druge s polazišta koja nisu istinita. Idemo se odreći takvih riječi i prepoznavati se u onoj istinskoj riječi koja je Isus Krist i jedni druge promatrati kao u našem dostojanstvu, u onome što je veliko po Božjem, što je On ostvario u nama. Zar je čovjek tako malo biće da bi Bog za neko malo biće beznačajno dao sina svoga, da on položi sebe za nas, da ono najbogatije i najveće što ima i što Bog jest, ljubav svoju daruje za nas i tako mi u njemu prepoznamo svoju veličinu. Odgovorimo svatko sa svoje strane i svoje konkretne situacije. Ispitajmo se, stavljamo li jedni druge u odnos s Isusom Kristom, s Bogom, ili mi stavljamo jedni druge neprestano u odnos prema nečemu što je mračno, što je gubitničko, pa nam je život postao baš tako, mračan i gubitnički. Stavljajući, kažem, svu stvarnost u odnos s Isusom Kristom, mi pronalazimo Božju istinu o njoj. U ovom trenutku vjerujem da i vas, kao i cijeli svijet, najviše tišti pitanje mira. Jer mir je stvarnost o kojoj mi pripovjedamo, ali vidimo da mira nema niti izvana gledano oružje, rat, ali niti iznutra u našim srcima. Pa je pitanje u ovom trenutku dramatično, u ovom svjetskom trenutku, kako spriječiti ratove, kako doći do mira, da ne pogibaju uzaludno i besmisleno ljudi i ne budu razarana tolika dobra teško stečena. U svojoj poruci koju sam uputio vjernicima za ovaj Božić, pod naslovom Ljubav će se i vjernost sastati, pravda i mir zagrliti, nastojao sam ponešto reći, baš u ovom smislu na koji nas potiče današnja Božja riječ. Staviti pitanje mira u odnos s Isusom Kristom, to vam je pravi korak. Ne želim vam čitati cijelu svoju poruku, preporučam da uzmete na kraju svete mise naše biskupijsko glasilo Zajedništvo, pa u njemu s mirom kod kuće pročitate. A ovdje bih samo posljednji ulomak iz te svoje poruke izložio vam i naglaske neke dao da lakše možete kod kuće
pročitati i smislenije cijelu poruku. Mi nastojimo ljudi izgrađivati mir. Svi pripovjedaju o miru. Ali taj mir koji se nastoji izgrađivati političkim, a napose vojnim putem, ratnim putem, nije pravi mir. Točno osjećamo. Anđeli su u Betlehemu nad štalicom navijestili mir koji Isus ostvaruje. Anđeli su proglasili slava na visinama Bogu, a na zemlji mir ljudima, miljenicima njegovim. Čovjek, miljenik Božji. To je on u Isu Kristu. Radi se dakle o miru koji samo Isus može dati. Mir je u odnosu prema njemu tek ostvariv. I sam Isus će reći: mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem, dajem vam ga, ali ne kao što svijet daje. Mir će biti djelo pravde, najavio je prorok Izaija odavna. Ostvario ga je Krist svojom žrtvom na križu. Baš tako. Svojom žrtvom na križu on je pomirio ljude s Bogom i međusobno. I tako je pravednost koja stvara mir na temelju ljubavi, što nadilazi retributivnu ili uzvratnu pravednost, ostvarena i omogućuje svakom čovjeku status jednakog sina i kćeri Božje. Ova pravda Isusova na križu veća je od zakonske pravednosti, te se na nju odnose njegove riječi: ne bude li pravednost vaša veća od pravednosti pismoznanaca i farizeja, ne, nećete ući u kraljevstvo nebesko. Na dan svoga uskrsnuća Isus je dao apostolima duha praštanja, uspostavio crkvu u njezinu služenju miru na taj način da snagom Duha Svetoga u njegovo ime oprašta grijehe, privodi ljude k obraćenju srca, potiče ih na opredjeljenje slobode, po čestitu životu i služenju ljudima, napose najslabijima i najmanjima. Tim putem šalom, mir kao punina Božjih dobara u njegovu kraljevstvu, početno je prisutan ovdje na zemlji. Mir nametnut silom oružja nije moguće održati bez dijela pravde s naslova ljubavi, koja je milosrdna, oprašta i pomiruje. Upravo to je, braćo i sestre, razlog zbog kojeg je potrebno i ovog Božića navijestiti radosnu vijest o Isovu rođenju po cijelom svijetu, a osobito u ratom raziranoj Isusovoj domovini i Ukrajini. Da oni koji odlučuju o ratu i miru u tim zemljama spoznaju kako se nastojanjem oko pravde za svakog građanina na najbolji način izgrađuje mir, te da je moguće zaustaviti rat koji nanosi nepravdu svima i ne može biti temelj trajnijega stanja. To vrijedi i za naše hrvatsko društvo, na obiteljskoj, javnoj, političkoj, prosvjetnoj, kulturnoj, gospodarskoj i drugim razinama. Božić je prava prigoda da ponovno poslušamo riječi psalmiste kojima on opisuje ono što se zbilo u Isu Kristu i da se obnovimo u svijesti kako su se pravda i mir u Isusu zagrlili. Ovako piše psalmist: da poslušam što mi to Gospodin govori. Gospodin obećava mir narodu svomu. Zaista, blizu je njegovo spasenje onima koji ga se boje i slava će njegova prebivati u zemlji našoj. Ljubav će se i vjerno sastati, pravda i mir zagrliti. Vjernost će nicati zemlje, pravda će gledat s nebesa. I Gospodin će dati sreću i zemlja naša urod svoj. Pravda će stupati pred njim, a mir tragom stopa njegovih. Svima vama, draga braćo i sestre, od srca želim blagoslovljen Božić,
a onda i novu uskoro nastupajuću 2024. godinu, da se po vjernosti Isusu Kristu i u vašem životu zagrle pravda i mir kao temelj istinske slobode i ljudskog dostojanstva. Dao Gospodin da tako bude. Amen.